Dobro jutro. Evo, mi vas ne možemo pozvati na sportska događanja, možemo vas pozvati da pogledate i malo prekontrolirate kako tijeku radovi, jer u Čakovcu se ovih dana puno toga radi, gradi i obnavlja, prvenstveno u prometu, a u tijeku je izgradnja jednog velikog projekta sustava odvodnje u Čakovcu i u okolici. Čakovčanima to ovih dana zadaje dosta problema u prometu, budući da su zatvorene neke vitalne prometnice, neke prema, kao ona prema južnom dijelu grada u potpunosti je zatvorena, nekima se prometuje otežano. I budući da će ovako biti sve do jeseni, građani se ponajprije moli za strpljenje, osobito ove vruće dane kad smo svi na živcima malo slabiji nego je to obično, jer na jesen će nas sve dočekati nove i sigurnije prometnice. A i u Čakovičkoj bolnici ovih je dana radno, tamo je zapravo pravo malo gradilište. Jedan se dio obnavlja, jedan se prenamjenjuje, a stižu i novi važni uređaji. U Čakovičkoj bolnici, koja je nedavno prema kriterijima HZZO-a proglašena najboljom u Hrvatskoj, i dalje se ulaže u kvalitetu. Operacijskom su zahvatu ovaj put podvrgnute operacijske dvorane. 40 godina od izgradnje napokon su došle na red za obnovu. Kompletno sve, ostali su de facto gotovi zidovi, a sve je obnovljeno od klimatizacije, struje, podova, znači kompletno je renovirano, opremljeno. S najmodernijim operacijskim traktom pacijenti u Čakovcu dobivaju najviši standard i maksimalnu sigurnost. Posao teče prema planu i dok traju radovi. U tri se stare dvorane obavljaju zahvati, tri se obnavljaju. Operacije bi se ovamo trebale preseliti već idući mjesec. Radovi su počeli na novom regionalnom centru za interventnu kardiologiju, važnom za pacijente triju sjevernih županija. Dobit ćemo u prvom redu na vremenu zbrinjavanja pacijenata, naročito pacijenata sa akutnim srčanim udarom, jer ćemo moći daleko veći broj pacijenata zbrinuti u onom optimalnom vremenu. Novost je i dugo očekivani 16 slojni CT uređaj, koji je nakon brojnih peripetija i poništenih natječaja napokon stigao na odjel radiologije. Neke stvari koje smo trebali slati negdje drugdje da se analizira, mi ovdje možemo sa našim softverom analizirati i napraviti rekonstrukcije. Nabava niza druge opreme, da ih sad pojedinačno ne brajam, skoro preko 20 vrsta uređaja opreme nabavljamo. Znači sve ovo što smo pobrojali je ukupno vrijednosti negdje preko 33 milijuna kuna. U prvih će 6 mjeseci, dodaje upravitelj, biti zadovoljeni svi uvjeti koje propisuje HZZO na zadovoljstvo djelatnika, ali još važnije pacijenata. Evo, na kraju mi možemo samo izraziti nadu da će u bolnici biti što manje pacijenata i što manje posla ovih dana. Vrućinski val zahvatio je, odnosno već ga osjećamo i nas na sjeveru. Temperature će biti rekordne i nama ne preostaje ništa drugo nego što prije skloniti se u hlad prije nego se počnemo topiti. Lijepi pozdrav iz Čakovca.